ideja. Kontaktirali smo jednog našeg partnera s kojim inače surađujemo u edukaciji da nam napravi aplikaciju i mislim da je sve bilo gotovo za jedno 10 dana. Složili smo tekst poziv prema našim kolegama, objavili na Facebooku i prvu noć nam se javilo 50 ljudi. Meni zapravo, svi smo tada u tom periodu bili umorni, pritisak na ljekarne je bio ogroman i nekako sam imala strah da nećemo imati dovoljno volontera, ali te prijave su nas onako baš jako razveselile. Dosta ljudi, naših kolega koji rade u farmaceutskoj industriji su se javili, htjeli su pomoći sa automobilima i naravno osobno sudjelovati u tom projektu, tako da smo na taj dio baš ponosni jer u jednom trenutku zapravo svi aspekti struke su se ujedinili, imali smo i super suradnju i sa veledrogerijama koje su nam pomogle u prikupljanju potrebne opreme da zaštitimo kolege i naravno studenti, mislim da nam se javilo preko 150 studenata koji su htjeli na neki način pomoći u projektu, tako da taj dio je bio jako dobar. Call centar smo organizirali u suradnji sa Crvenim križom. Crveni križ ima užasno puno iskustva u takvim akcijama i htjeli smo ne gubiti vrijeme na tim nekim logističkim problemima. Imali smo s njima dosta dobru suradnju, kroz par dana smo zaključili zapravo cijele te protokole koji su u skladu sa zakonom, ali i lako provedivi, tako da projekt je pokrenut u, ne mogu reći, rekordnom roku. Baš je Mario rekao da zapravo to je pokrenuto na način da zamislimo jednu firmu od 100 ljudi koja se organizirala i počela funkcionirati za 10 dana. To je stvarno jedan veliki naš uspjeh. I moram reći da od svega što smo radili u ovoj epidemiji, taj projekt je izazvao najveće oduševljenje i u ministarstvu, i u medijima, i općenito udruženja pacijenata. Čak su na stranicama vlade službeno promovirali taj projekt, još uvijek ga promoviraju svi civilni stožeri i nacionalni i lokalni su na svojim web stranicama imali naš plakat i pozivali su ljude da se jave, tako da to iskustvo je stvarno nevjerovatno. Volontera smo imali otprilike nekih 150 ili možda čak i više farmaceuta, sad nemam točan broj. Imali smo u početku i preko 100 poziva dnevno. Ono što je bilo fenomenalno zapravo je da ti ljudi koji su nas zvali nisu nužno tražili dostavu, nego su tražili i savjet o tome kako uzimati terapiju, kako im razriješiti neke terapijske probleme. Puno ljudi se javljalo onako za neku lijepu riječ, odnosno čašicu razgovora. Dosta pitanja je bilo usmjereno i na te neke nejasnoće koje su u tom trenutku bile zbog promjena u funkcioniranju zdravstvenog sustava, tako da smo u tom dijelu radili kao neki call centar zapravo za cijeli sustav i ta iskustva su nevjerovatna. Imamo baš jako lijepe priče sa terena, ljudi su oduševljeni sa tom pričom da im ljekarnici dođu doma, da im pomognu oko terapije. U tom trenutku kad su svi nekako bili izolirani, taj dolazak u te domove ljude je baš oduševljavao. Imamo super feedback sa terena, volonteri su isto dosta zadovoljni, možda najteže je na kraju bilo ljudima u call centru koji su ponekad i ljudima koji su jako ljuti na te promjene, jako prestrašeni, iznervirani sa svim tim promjenama, oni su služili kao neka psihološka pomoć, tako da od svih nas možda ti ljudi koji su tamo radili su imali najviše tereta. Da, definitivno je trebalo biti i psiholog u vrijeme ove pandemije, kako u call centru, tako i u samoj ljekarni, gdje su mnogi pacijenti često nisu skrivali vlastitu nervozu stanjem i slično. Ali recite dakle, sama dostava lijekova, evo zbilja pohvale još jednom za projekt, zbilja je hvale vrijedan i odjeknuo je. No, sam fenomen dostave lijekova je otvorio jednu drugu stranu, malo ružnju, jer smo primijetili da su i brojne kompanije koje se bave inače dostavom hrane pokušale zapravo kroz taj način, kroz projekt dostave receptnih lijekova, kroz dostavu receptnih lijekova se pokazati društveno odgovorne. Pa evo, što vi mislite o tome, o dostavi receptnih lijekova preko kompanija koje se inače bave dostavom hrane, i mislili da možemo očekivati slične prijetnje u budućnosti isto?
Gledajte, u vremenima kao što je bila epidemija, onako isplivao vam najbolji i najgori. Tako bi to rekla i u ovom vremenu je izašlo nevjerojatan broj dobrih ideja koji su usmjereni na to da pomognu ljudima, a neki drugi su iskoristili tu priliku pod izlikom da pomognu ljudima da nađu neke svoje poslovne realizacije i mi smo imali sličan problem sa, mislim da svi znamo zapravo o čemu se radi. Nevjerojatno koliko je ta ideja zapravo čak izazvala otpor i kod pacijenata, iako to nisam očekivala, ali što se tiče stava o toj promjeni unutar struke, mi smo u startu bili zapravo zgroženi da se u istim spremnicima gdje se nosi hrana topla i ne znam, koja opušta mirise, da se u tom istom spremniku zapravo nose i inzulini i različiti lijekovi koji su možda čak i na standardnoj temperaturi zapravo, ali u tim uvjetima prenošenja ne bi bili adekvatno čuvani. I odmah smo išli u komunikaciju i sa Ministarstvom zdravstva i sa Halmedom da vidimo kako ćemo spriječiti zlouporabu ove situacije i naišli smo na stvarno veliku podršku i Ministarstva zdravstva i Halmeda, kojima je svima bilo u interesu da se sustav i sigurnost lijekova ipak održi. Mislim da ta borba će nam biti onako dugotrajni proces, jer jednostavno u ovom vremenu kad je se puno toga dostavljalo doma, ljudi su shvatili benefite takve usluge i sigurno će biti veliki broj pacijenata koji će htjeti takvu dostavu doma. Na nama ostaje da zapravo dokažemo koliko je važno da pacijenti ipak dobiju savjet ljekarnika i ne samo da je važno, nego to je u krajnjem slučaju i presudno. Sva protekla naša istraživanja koja smo radili u Hrvatskoj i čitajući literaturu izvana pokazuju da zapravo adherencija, odnosno suradivost pacijenata na kroničnu terapiju je ispod 50%. I ako na taj način zdravstveni sustav bude funkcionirao da samo lijek kao robu prebaci pacijentu doma i ne pazi na taj dio šta će pacijent s tim napraviti, da li će koristiti pravilno tu terapiju, zapravo ishodi liječenja se neće mijenjati. Ova kriza će nas naučiti da moramo malo mudrije i pametnije raspolagati sa svojim resursima i sigurno će kontrola kroničnih bolesti i kontrola potrošnje lijekova biti jedan važan element u održivosti sustava u budućnosti. Ja mislim da je to ključna uloga za nas i sigurno ova epidemija će nam otvoriti tu široka vrata da se uključimo i pomognemo sustavu u osiguranju boljih ishoda liječenja pacijenata, naročito kroničnih, ali i samo financijskoj održivosti, jer ta kriza još nije došla, a ekonomska, ali svi je najavljuju. Mislim da čak osobno i da pretjeruju malo, ali moramo biti svjesni da ovo vrijeme koje zapravo cijeli svijet je stajao 2 mjeseca, da će sigurno imati neke ekonomske reperkusije. Po meni to pitanje, osim neke lakoće življenja, nema nikakvog smisla dostavljati lijekove na takav način, ali moramo biti oprezni, moramo pokazati i dokazivati stalno tu razliku preuzimanja lijeka od strane ljekarnika u odnosu na dostavu doma od neke nestručne osobe i sigurno će nam to biti neka borba u sljedećem periodu. Da, evo, lagano smo i odškrinuli temu nadolazeće gospodarske krize. Evo, prije nego što otvorimo tu temu, rado bih vam pročitao pitanje upućeno od sudionice Mate. Kaže, mislite li da ovaj projekt otvara vrata za e-ljekarne u pravom smislu te riječi po uzoru na mnoge zapadne države? Pa moram reći da na jednom sastanku u ministarstvu prije nekih mjesec i pol, kad smo pričali o tome da moramo zaštititi da ljekarne ne budu, sustav da ljekarne ne budu izvor zaraze i da ne zatvaraju se ljekarne po različitim dijelovima Hrvatske, jer u tom dijelu nećemo imati opciju B za opskrbu lijekovima stanovništva. Glavna pravnica Ministarstva zdravstva je rekla da smo pustili e-ljekarne prije par godina, sad ne bi imali ovaj problem i sigurno je to tema koja će biti aktualna u novije vrijeme, ne samo zbog ove epidemije, to je
onako neki trend koji već traje 10 godina u zapadnoj Europi i mislim da će u nekoj mjeri i nama doći. Ono što je važno, a to je da iskustva tih europskih zemalja nisu tako pozitivna. Što se tiče ljekarništva, ja sam recimo dosta surađivala sa kolegama iz Njemačke koji imaju jako liberalno ljekarništvo u smislu da su ljekarne iz drugih zemalja mogle dostavljati receptne lijekove osiguranicima Njemačke i oni su kroz 3 godine negativnih iskustava zapravo krenuli sada u neku povratni proces restrikcije tih svojih propisa i mislim da na njihovim iskustvima zapravo bi mi trebali učiti i na taj način posložiti naš sustav. Ideja o elektronskom naručivanju, elektronskom plaćanju po meni je sasvim prihvatljiva, ali mjesto preuzimanja lijeka mora biti ljekarna. Hrvatska ima jako dobru ljekarničku mrežu i mi kažemo da zapravo na 5 minuta autom i 15 minuta pješice gotovo 90% Hrvata ima ljekarnu u blizini svog doma, tako da u Hrvatskoj jednostavno ta priča o ljekarništvu kao nekom rješenju za nedostupnost lijekova ne stoji. Ono što mi moramo riješiti i razmišljati o tome je da starije stanovništvo koje živi u ruralnim područjima, depriviranim, manje naseljenim na otocima mora imati možda drugačije riješenu ljekarničku skrb jer ljekarne u takvim mjestima, na takvim područjima jednostavno ne mogu opstati u današnjim uvjetima poslovanja i postoje dobra rješenja o kojima smo već razgovarali, čak smo ih unijeli u Zakon o zdravstvenoj zaštiti kao opciju da postoje mobilni ljekarnici koji će otići doma kod pacijenata, dostaviti im lijekove, savjetovati ih, provjeriti stanje njihove bolesti, na taj način zapravo pomoći im da njihova bolest bude pod boljom kontrolom. I ne treba zapravo po tom lakoćom ljekarništva koju ono nudi zapravo nasjesti na tu priču da se povećava dostupnost, jer po meni, a iskustva drugih zemalja to dokazuju, zapravo s tim se to ne rješava. Ono što smo mi napravili u izmjenom Zakona o zdravstvenoj zaštiti smo dopustili da ljekarnik radi izvan ljekarne i ljekarnik će u nekom dogodnom vremenu kad ministarstvo regulira to pravilnicima moći otići doma na kućnu adresu i brinuti se o pacijentu baš u njegovom domu, tako da sama dostava lijekova putem GLS-a ili neke druge dostavne službe zapravo uopće ne rješava taj problem. Vrlo zanimljiv izgled potencijalne budućnosti. A recite, spominjali ste negativne posljedice ovakvog načina liberalizacije tržišta u Njemačkoj. Pa možete čisto znati želje radi, kakve su točno bile posljedice, što bi se sve moglo očekivati, kakve stvari u slučaju zbilja implementacije ljekarni u punom smislu. Njemci su zemlja koja inače ima relativno niske troškove komplikacija kroničnih bolesti. Oni su prije nekih 10 godina napravili jedan svoj sustav kontrole sekundarnih komplikacija i KOPB-a i astme i dijabetesa i imaju relativno malu potrošnju u odnosu na prosjek Europske unije za komplikacije i dijabetesa i KOPB-a. I prije 3 godine kad su oni pustili ljekarne u nekom punom opsegu, dopustili da iz drugih zemalja ljekarne mogu sudjelovati u isporuci lijekova za njemačke osiguranike, njima se taj udio potrošnje za komplikacije značajno povećao. I obavljeno je već par radova, a ja sam dosta komunicirala sa njemačkom komorom koja je poprilično aktivna u zdravstvenom sustavu u Njemačkoj i oni su zapravo radili istraživanje koje je pokazalo da pacijenti koji bi naručivali lijekove iz drugih zemalja i imali bi drugačiji ciklus isporuke, ne bi bili tako redoviti zbog kašnjenja, zbog različitih izmjena lijekova, zbog jednostavno drugačijeg pristupa liječenju svoje bolesti, pacijenti bi imali puno više komplikacija nego oni pacijenti koji su se liječili baš unutar njemačkog zdravstvenog sustava, koji su redovito obilazili svoje ljekarne, provjeravali svoje statuse bolesti, razinu glukoze, kolesterola, status astme i KOPB-a. Tako da u tom dijelu su oni na taj način računali da zapravo ta liberalizacija njih značajno koštala i u financijskom smislu, ali i u kvaliteti života pacijenata u Njemačkoj. Mislim da na takvim iskustvima trebamo učiti jer obično tako neka lagana rješenja koja nude pacijentima neki lakši pristup terapiji dugoročno ne donose
ne donose neki benefit, a ipak moramo misliti na taj dio. Hrvatska jako loše stoji u tom dijelu potrošnje na komplikacije kroničnih bolesti i mislim da je tu pozicija ljekarnika zapravo u budućnosti će biti jako važna. Da, a uz to možemo i napomenuti kako je u Njemačkoj vjerojatno i zdravstvena edukacija građana na većoj razini, pa su i unatoč tome imali probleme. To je istina, ne samo zdravstvena edukacija, nego odgovornost pacijenata u Njemačkoj prema zdravstvenom sustavu vam je izrazito drugačija nego kod nas i tamo vam postoji u slučaju da niste odradili očekivane usluge koje je sustav vama postavio, zapravo dobijete i neki oblik penalizacije. Ja sad ne znam da li Hrvatska će ikad biti kapacitet da nekako organizira odgovornost pacijenata prema zdravstvenom sustavu, ali mislim da je to ključna stvar. Educirati ljude da to nije neki nepresušen izvor i novaca i usluga je za nas jako važan, jer nekako odgovornost prema tim resursima mora ići na gore. Sad ste vidjeli kako recimo u ovom periodu epidemije zapravo jako malo ljudi je išlo na hitnu i relativno mali broj ljudi je nepotrebno išlo na hitnu ako je uopće išao netko nepotrebno, dok u nekom mirnodopskom stanju zapravo te hitne su pretrpane i troše enormne resurse na čekiranje nekih stanja koje zapravo se mogu riješiti i kod liječnika obiteljske medicine. Takve stvari recimo se u Njemačkoj ne bi mogla dogoditi jer bi pacijent automatski dobio penalizaciju, a trenutak kad je Hrvatska htjela uvesti samo neku participaciju od 20 kuna ili mislim da je bilo 20 za nepotrebni dolazak u hitnu, skoro nam je pala vlada. Tako da ta razina odgovornosti u Njemačkoj i u Hrvatskoj je značajno drugačija. Da, svi prava ne bi prihvatili vlastite obveze. A recite bili smo spominjali malo nadolazeću gospodarsku krizu, to je nešto što bi sada mnoge moglo zanimati. Što očekivati? Znači, mi znamo praktički da je trenutno poslovanje ljekarni postavljeno na način da većina zarada zapravo generiramo kako od rabata, tako od OTC proizvoda i dodataka prehrani. Slijedi nam vjerojatno smanjena kupovna moć građana. Može li ljekarništvo živjeti samo od ljekarničke skrbi? Pa u ovom trenutku, nažalost, ne. Udio ljekarni koji dobro živi od usluge koju dobivamo od HZO je jako mali ako uopće imamo takvu ljekarnu. Nažalost, prihodi ljekarni su uglavnom vezani za prodaju OTC asortimana dodataka prehrane i kozmetike i drugih načina financiranja koje dobivamo od veledrogerija i farmaceutske industrije. I već je dugi niz godina zapravo prihodi u tom segmentu su u nekoj silaznoj putanji i polako bi kroz neko vrijeme morali taj dio nekako prebaciti na prihode od ljekarničke skrbi, jer će u budućnosti sigurno da poslovanje biti ugroženije više ugroženo nego što je to danas. Ono što nekako ja pokušavam komunicirati s ljudima je da moramo više komunicirati sa zdravstvenim sustavom i tražiti da nam jasno iskomuniciraju njihova očekivanja od nas, jer na taj način ćemo lakše i doći do nekih novih usluga, proširenja naših kompetencija u zdravstvenom sustavu i doći na taj način do nekih dodatnih sredstava da bi ljekarne lakše funkcionirale i općenito kvaliteta rada ljekarni i ljekarnika ovisi o sigurnosti financiranja kao i svako drugog posla. Vi kad ste sigurni u neku opstojnost zapravo radite kvalitetnije i odlučujete u liječenju iz nekih ispravnih razloga, što ja mislim da je za nas jako važno. Da, evo, pošto ste vi uključili na kameru da se pridružim ovdje, proradila je, čini se. Evo, hvala na tom odgovoru. Malo ćemo prekinuti, imamo pitanjem iz publike. Vraćamo se malo nazad, kad smo govorili o situaciji u Njemačkoj. Kaže Marta, kada smo već kod ljekarništva u Njemačkoj, mislite li da bi treće zanimanje u ljekarni, koje bi uključivalo brigu o nabavci lijekova, bilo korisna i kod nas u smislu manje preopterećenosti magistara farmacije uredskim poslom i samim time bolje ljekarničke skrbi? Pa ja se slažem sa Martom.
U Njemačkoj postoji malo drugačija organizacija i tamo postoje 3 razine, 3 različite vrste zapravo članova ljekarničkog tima i ljekarnici relativno malo ili gotovo nimalo ne troše svoje vrijeme za administrativne poslove, a naročito za nabavku i ne znam, pregovaranje oko uvjeta, akcija i slično. Neki naši ljekarnički lanci ili neke ljekarne su se organizirale prije par godina i sve manje vremena troše na komunikaciju sa veledrogerijama i proizvođačima. Tehničari u ljekarnama su preuzeli taj dio i iako je to važan segment i mislim da dobar dio ljekarnika misli da bi morali oni sami to odrađivati, ipak mislim da je važno da educiramo te ljude da taj tehnički dio odrađuju za nas, a da mi budemo što bliže pacijentima. Ono što sva istraživanja pokazuju, a i neko moje iskustvo, da znanje je uvijek taj višak vrijednosti koji prodaje proizvod, ako sad živimo od prodaje proizvoda, a i znanje je najbitnija stvar koja će ljude vraćati natrag u ljekarne. Mi smo danas svjesni da postoje različiti web servisi koji vam omogućuju da puno toga nabavite jeftinije nego što je to u ljekarnama, ali svejedno ljudi dolaze kod nas. Ono što ja volim reći je da je zdravstvo zapravo tržište pažnje i ljekarne su u toj mjeri u velikoj prednosti odnosno na druge dijelove zdravstvenog sustava jer smo dostupni, otvoreni, poznajemo svoje pacijente i u tom dijelu sigurno malo tko u sustavu nam može to oduzeti i umanjiti tu vrijednost. Ono što je bitno je to da radimo na svom znanju, da proširimo kompetencije da bi mogli više sudjelovati u njihovom liječenju. Ako prepoznamo tu svoju vrijednost i HZZO sigurno će prepoznati našu vrijednost pa ćemo i ranije doći do proširenja kompetencija i do izmjene tog zakona kojeg čekamo već ne znam koliko 18 godina ili nam treba da dođemo do novog zakona da bi proširili svoje kompetencije. Marta je možda rekla za javne ljekarne, ali nažalost naši kolege u bolničkim ljekarnama skoro 80% svog vremena troše na nabavu i oni su u još lošijoj situaciji. I moram reći, iako nismo pričali o toj temi, da su bolnički ljekarnici u Hrvatskoj u ovoj pandemiji odradili vrhunski posao i bili u jednom trenutku možda najvažniji odjel u bolnici, a to se stvarno jako rijetko dešava. Tako da, evo, ako neko ima od njih, ja im to stvarno čestitam. S njima sam puno komunicirala u ovom vremenu, baš onako je nevjerojatan trud koji se nadam da će biti prepoznati, da će im se u budućnosti malo situacija promijeniti. Evo, čestitam onda i bolničkim farmaceutima na svim naporima. Recite, evo na tragu ove ideje o dodatnoj osobi koja se brinula za nabavu, što mislite o ideji o dodatnoj osobi koja bi naplaćivala, dakle o separaciji recepture i blagajne u svrhu jel da boljeg rekognitiona ljekarnika kao zdravstvenog djelatnika? Pa nekada davno, prije nekih 20 godina zapravo su ljekarne tako funkcionirale. Gotovo svaka ljekarna u Hrvatskoj imala blagajnicu koja je određivala taj dio naplate proizvoda prema pacijentima, a ljekarnici su radili samo taj svoj posao savjetovanja i izdavanja lijekova. I ja mislim da je to ključna stvar. U našem mentalitetu zapravo se jako mijenja percepcija prema zdravstvenim radnicima ako nešto plaćate ili ne. Vi kad odete u bilo koji dio zdravstvenog sustava i bolnice i ordinacije generalno ne platite ništa i u tom dijelu imate drugačiji stav prema tim ljudima. U ljekarnama vi odabirete šta ćete kupiti, ok, uz neku u savjetovanju ljekarnika ili farmaceutskog tehničara, ali taj dio kad plaćate zapravo ostavlja pacijenta u poziciju moći. Zbog toga nas i doživljavaju kao trgovce i zbog toga zapravo i ljekarnici doživljavaju ponekad i neke neugodne komentare i neuvažavanje. Ali evo, mislim da u današnjem načinu funkcioniranja i financijske održivosti ljekarni to bi bilo teško izvedivo, ali mislim da bi to bilo ulaganje koje bi se dugoročno sigurno isplatilo. Jer taj dio odlučivanja kod izbora i proizvoda i kod savjetovanja o liječenju i primjeni terapije zapravo bez naplate bi sigurno nama u nekom strateškom smislu promijenio situaciju. Ja bi to uvijek pozdravila, naravno taj dio tranzicije mora ići polako jer mora se financijski isplatiti vlasnicima ljekarni, ali to bi bilo dosta važno. I kad pogledate uloga ljekarnika u Americi i Velikoj Britaniji, gdje su
Tamo ljekarnice doduše malo drugačije obrazovanje njihovo i imaju veća klinička znanja, ali uloga ljekarnika u takvim zdravstvenim sustavima je bitno drugačija i tamo ljekarnici gotovo nikad ništa ne naplaćuju. Njihove usluge se fakturiraju od strane neke druge osobe i tamo se baš plaća znanje i razgovor. To su rijetki sustavi koji savjet fakturiraju kao uslugu. Da, vrlo zanimljivo. Trenutno možda djeluje kao nedostižna budućnost, ali ko zna što će se dogoditi. Ipak nam se čini kao da se zapravo i akcelerirala stvar oko tog nekog društvenog poimanja rada ljekarništva sad tijekom pandemije. Pa ne znam, evo, koja su vaše očekivanja prije same pandemije, recimo bio je aktualan projekt cijepljenja u ljekarnama. Dakle, već tu smo počinjali malo širiti recimo spektar zdravstvenih usluga, premda su cijepili doktori, ali svakako je nekakav početak. Mislite li da možemo očekivati dalje napredovanje tog jednog širenja ljekarničkih zdravstvenih usluga u budućnosti, pogotovo sada kada se struka tijekom pandemije pokazala kao zbilja važan kotačić u zdravstvu? Pa gledajte, ja mislim da ova pandemija je zapravo širom otvorila vrata ljekarnicima da uđu intenzivnije u sustav i ne samo u sustav javnog ljekarništva, nego sigurno i bolnice. Cijepljenje je možda sad u ovom trenutku puno važnije nego što je to bilo prije pandemije i cijepljenje, ako dobijemo u nekom skorijem vremenu cjepivo protiv covida, će sigurno biti jedna važna i politička i zdravstvena priča. Cijepljenje u ljekarnama je trend koji traje već nekih 10 godina i dobar dio europskih zemalja su odavno to integrirali i mislim da bi i Hrvatska trebala ići u tom smjeru. Ne samo što je to trend koji imaju druge zemlje, nego zato što Hrvatska zbog svoje geografske situacije i zbog načina kako je organizirana primarna zdravstvena zaštita će u nekom periodu ostati dobar dio Hrvatske bez ordinacija liječničke medicine i uloga i obaveza ljekarnika u tom periodu će sigurno biti da cijepe te pacijente jer će im oni biti jedini dostupni zdravstveni radnici. Mi smo u trenutku kad smo provodili taj projekt cijepljenja u ljekarnama razgovarali sa jako puno ljekarnika, dobar dio ljudi je bio oduševljen, ali bio je i značajan broj ljudi koji je imao veliki otpor prema tome. Mislim da je važno da se oslobodimo tog straha i da preuzmemo tu ulogu, jer ta naša javna zdravstvena uloga najdostupnijih zdravstvenih radnika zapravo bi se tim primjerom i realizirala i mislim da se ne treba bojati. Koliko znam, iskustva ljekarnika u drugim zemljama su samo pozitivna i to je značajno promijenilo stav javnosti prema ljekarnicima kao zdravstvenim radnicima, nama to stvarno treba. S druge strane, održivost zdravstvenog sustava s obzirom na trenutno stanje u financijama u državi će biti velika tema i u tom dijelu mi imamo već kompetencije na kojima radimo već godinama i sigurno možemo preuzeti aktivnu ulogu u kontroli kroničnih bolesti. Ta potrošnja u Hrvatskoj je značajno više nego što je prosjek Europske unije i ako se organiziramo relativno kratkom vremenu, mislim da trebamo iskoristiti ovaj pozitivni val dobrog statusa ljekarnika u zdravstvenom sustavu i to početi provoditi vrlo skoro. Da, evo, kad pričamo o širenju kompetencija, evo i pitanja sudionice Dore Belec o recimo širenju kompetencija tehničara, namjerno ili nenamjerno. Kaže, koji je stav Hrvatske ljekarničke komore o izdavanju RX lijekova od strane tehničara? Čuo sam dosta propusta koji su napravili, a neki pacijenti su zbog pogreške čak bili i hospitalizirani. Konkretno, jednom je izdan antitusik umjesto ekspektoransa, a ima i masa drugih primjera. Da, naš stav je potpuno jasan. Znači, prema zakonu, lijekove u Hrvatskoj izdaju samo ljekarnici, a nažalost moramo biti pošteni i iskreni pa reći da situacija u ljekarnama nije baš u potpunosti takva i mislim da u tom dijelu stvarno moramo se promijeniti u tom dijelu. Dva su razloga. Jedan je da je to poprilično opasno za pacijente i naša odgovornost je zapravo da se brinemo na ispravan način prema njihovom zdravlju i educiramo ih o pravilnoj primjeni lijekova. Tehničari jesu dio ljekarničkog tima i stvarno su jedan dio ljekarničkog tima. Ja ne znam kako bi ljekarna funkcionirala da mi nemamo tehničari, moramo uvažavati i cijeniti njihov rad i trud,
ali svatko treba se držati svog područja i mislim da jednostavno na tome treba raditi. Mi smo u nekom periodu proteklih ne znam koliko godina zapravo išli linijom manjeg otpora i zbog manjka ljekarnika i zbog neke opterećenosti i želje da se zapravo sve realizira u ljekarnika, da muđu pacijenti. Popustili smo u tom dijelu i dobar dio ljekarni u Hrvatskoj je dopustio da farmaceutski tehničari izdaju lijekove, ali ja mislim da je to jedna onako strateška, staleška pogreška koju moramo početi ispravljati i to ozbiljno, jer u budućnosti ako prođu te različite liberalizacije koje nam dolaze svake godine, dođe neka nova i ako se fokus poslodavaca bude mijenjao zapravo sa kvalitete rada na neku financijsku održivost i bolju isplativost, mislim da će ljekarnici u tom dijelu biti ugroženi kao struka i već sada jesu. Tako da, bez obzira što nam je sad lakše da nam dio posla odrade farmaceutski tehničari, moramo biti svjesni da u nekom periodu to može značiti da ćemo mi postati nebitni i nepotrebni i onda nećemo se lako vratiti natrag. Farmaceutske tehničare zapravo treba educirati, oni jesu u svojoj jednoj nepovoljnoj situaciji, nemaju svoju komoru i nemaju organizirano cjeloživotno učenje, tako da ovise zapravo o svom osobnom angažmanu i entuzijazmu i to znamo svi da je teško dugoročno sam sebe nagovarati da učiš cijeli život, a da imaš malo koristi od toga. I nekako odgovornost ljekarnika da ih uzmemo nekako i u našu komoru i da ih uzmemo da se brinemo o njima da bi njihov rad bio kvalitetniji. Oni svakako imaju svoje područje rada, izdavanje OTC lijekova, dodataka prehrani, savjetovanja o kozmetici, izdavanje medicinskih proizvoda i u tom dijelu trebaju učiti i razvijati se i biti ravnopravan dio ljekarničkog tima, ali lijekove mislim da samo ljudi koji su učili o terapiji i učili o lijekovima mogu izdavati. Bez obzira što je lakše ponekad prepustiti posao nekome drugom, moramo biti odgovorniji prema ljudima. Da, recite, evo, kratko protupitanje. Ako mi širimo svoje kompetencije ljekarničke, moramo li dopustiti onda i farmaceutskim tehničarima da ih šire? Ipak mogli bismo jednog dana biti i preopterećeni. Podjela poslova je nešto što se pojavljuje i u ostalim oblicima zdravstvene zaštite. Medicinske sestre na sebe uzimaju sve više i više poslova. U daljoj budućnosti, što uopće možemo očekivati od uloge farmaceutskih tehničara? U kojem smjeru bi ona mogla rasti? Pa ja se slažem zapravo da će u budućnosti to sigurno biti velika tema. Ono što moram reći da za proširenje kompetencija podloga mora biti znanje, a ne organizacija posla. I u tom dijelu moramo biti na čisto. Medicinske sestre su prije nekih 10 godina počele ulagati u svoje znanje. Mi danas imamo u Hrvatskoj preko par tisuća magistara sestrinstva koje su potrošile 2 ili 3 godine dodatne edukacije da bi proširili svoje kompetencije. Sama odluka o tome da je nama lakše ako prebacimo dio poslova na farmaceutske tehničare zapravo je jako loša. Naravno da kroz neko vrijeme ako ćemo mi proširivati svoje kompetencije i baviti se nekim drugim stvarima u brizi oko pacijenata, da ćemo morati izdavanje lijekova možda staviti i na farmaceutske tehničare. Imamo europske zemlje koje su to već uvele, ali te europske zemlje su osnovale fakultete trogodišnje gdje su educirali farmaceutske tehničare o farmakoterapiji da bi oni na siguran način izdavali pacijentima lijekove. Tako da transformacija u tom dijelu će nam u nekom dužem periodu sigurno možda biti potrebna. Ljekarnika u Hrvatskoj nema dovoljno da bi možda u punom opsegu se brinuli o terapiji pacijenata kako bi htjeli. I naravno da nam je važno da neke kronične terapije koje možda pacijenti na duži period koriste se mogu izdavati od strane farmaceutskog tehničara. Ali recimo Švedska, mislim da još i neke skandinavske zemlje su prije nekih 10 godina napravile tu tranziciju. Ljekarnici rade jedan viši segment brige o pacijentima, izdavanje kronične terapije i to određene uske segmente zapravo odrađuju farmaceutski tehničari koji se zovu receptariusi. A evo, ko zna, onda možda u budućnosti očekujemo nekakvu višu farmaceutsku školu pri zdravstvenom veleučilištu ili farmaceutskom fakultetu. Pa ja mislim da bi trebala ta škola biti na farmaceutskom fakultetu. Ja osobno imam problema sa tim različitim učilištima koji niču kao gljive poslije kiše
u Hrvatskoj, osim što imamo loša iskustva sa prekvalificiranim farmaceutskim tehničarima, ne bi nam trebala nova loša iskustva sa tim višim školama. Pošteno. Evo da krenemo na pitanje sudionika. Marija Grbavac je postavila pitanje, međutim Lucija je postavila pitanje koje je uz bok ovome o čemu smo pričali. Nije li uvođenje cijepljenja u ljekarne još jedno opterećenje za ljekarnika? Planira li se onda paralelno s time jedna od ranije spomenutih promjena, na primjer olakšanje nabave lijekova i administrativnih poslova? Pa već sam rekla, znači neke ljekarne su organizirale posao na način da farmaceutski tehničari odrađuju sve administrativne poslove, ne samo nabavku lijekova, nego cijeli niz izvještaja i drugih procesa koji se moraju odraditi u ljekarnama radi nekih zakonskih obaveza. Cijepljenje je zapravo to je ulaganje u naš status. Osim što je to važno za pacijente da imaju cijepljenje puno dostupnije nego što ga imaju danas organizirano. Danas vam je za ljude koji rade zapravo jako se teško cijepiti protiv gripe, jer vi ili morate otići u Zavod za javno zdravstvo koje radi od 7 do 3 ili morate otići u ordinaciju svog obiteljskog liječnika, čekati nekoliko sati sa bolesnim pacijentima da bi se cijepili od gripe i možda usput pokupili gripu. Ljekarne u svijetu koje rade cijepljenje zapravo to rade u posebnim prostorijama, educirani ljudi to provode, ljudi koji to žele. I nisam sigurna da je dobro ići nametati ljudima da rade bilo što, ali ja osobno bih kao ljekarnik htjela cijepiti ljude i mislim da je u tom dijelu cijepljenja kao jedne važne preventivne mjere koja značajno štedi i resurse zdravstva i značajno zapravo poboljšava kvalitetu života pacijenata. Nekako mi se čini neprimjereno da se ljekarnici isključe iz tog procesa. Ako nećemo mi, neko će drugi, a onda ćemo poslije prigovarati da je netko niže struke dobio naš posao, a ne mi. Mislim da trebamo biti otvoreni prema tome. Ja znam da to nije jednostavno. Moja sestra koja je farmaceut i blizanka ima isto godina kao ja je rekla da ona nikad neće cijepiti, ali nakon razgovora od sat vremena je zapravo shvatila da u nekom periodu jednostavno to će biti naša uloga u brizi oko pacijenata i mislim da trebamo se otvoriti prema tome. Znaj, da se ne bi hvatili za glavu jednog dana, što smo li propustili. Recite, evo, nastavljamo. Marina, ako te mogu prekinuti, mislim da je vrijeme da ljekarnici prestanu propuštati prilike. Briga oko praćenja kroničnih bolesti je tema koja je stara sigurno nekih 12-13 godina u hrvatskom zdravstvenom sustavu, a u svjetskom puno više. I mi tek sada ulazimo u tu priču, a zapravo smo imali priliku to napraviti puno prije. Vrijeme je da prestanemo propuštati prilike. Evo, Dora je postavila pitanje da li edukacija o cijepljenju ulazi u reviziju nastavnog plana. Ušla je. To je novi izborni predmet na fakultetu ako sve prođe dobro, ako se program usvoji, tako da u tom dijelu je isto jedan uspjeh naše zajedničke suradnje sa fakultetom i polako sve naše institucije rade zajedno da se promijeni status ljekarnika. Tako da, evo, nadam se nekim boljim vremenima u sljedećih par godina. Evo, to su zbilja sjajne vijesti. Prvo mi je to čuti. Vidjet ćemo kako će se snaći nove generacije s time. A samo da vam onda postavim zapravo pitanje na to, da li će onda, kakva je ideja za trenutne farmaceute koji nisu imali takvu edukaciju, pretpostavljam da će se moći doškolovati? Naravno. Razgovarali smo već sa fakultetom koji će organizirati edukaciju ljekarnika koji već rade u ljekarnama. Tako da i taj dio, naravno, ne možemo samo novim studentima prepustiti. Taj dio dostupnost te usluge, ako bude postojala, mora biti dostupna u većini hrvatskih ljekarni, mora biti ta edukacija dostupna svim ljekarnicima. Mislim da je važno da se to organizira u suradnji sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo iz više razloga. Prvo, to su ljudi koji najviše znaju o cijepljenju. Drugo, Hrvatski zavod za javno zdravstvo je snažna politička institucija koja nam može uvelike ubrzati i olakšati put u pozicioniranju i njihova angažman zapravo da se ljekarnicima dopusti cijepljenje je po meni neverovatan. Oni su bili više za nego mi sami kad smo razgovarali o tome, tako da ne bi trebalo imati nekih većih prepreka. I naravno fakultet koji
je u proteklih nekoliko godina stvarno bio otvoren za sve suradnje, imali smo jako dobru realizaciju, mislim da kroz, nažalost sad je srušen pa ne znam kako će to izgledati, kako će izgledati nastavu u nekom skorom periodu, ali već u sljedećoj godini bi trebali imati ljekarnike koji će učiti kako cijepiti pacijente. I evo da vam postavim posljednje pitanje iz ovog dijela o cijepljenju, pa ćemo da morati preći dalje. Brojna cjepiva imaju kontraindikacije, a recimo cjepivo protiv gripe, koje će najvjerojatnije prvo nastupiti, osoba se ne smije cijepiti ukoliko je alergična na jaja. Kako će ljekarnik to znati? Ne bih htio biti neko ko usporava takav proces, ali nije li to legitimno pitanje? Nemamo pristup e-kartonu, što činiti po tom pitanju? Ovako, ljekarnik ima pristup e-kartonu, ali e-karton u Hrvatskoj je jednostavno organiziran na takav način da je, ne mogu reći neupotrebljiv, ali to je možda najbliža definicija tog projekta. Hrvatska se odlučila na jedan, po meni, krivi potez, a to je da je pacijentu prepustila odluku da li će imati svoje podatke u e-kartonu i da li će ti njegovi podaci biti dostupni svim zdravstvenim radnicima koji se brinu o njemu. I to je koncipirano na način da jedan pacijent koji ima recimo 70 godina mora otići u FINU i potrošiti sat vremena, odgovoriti na 100 nerazumljivih pitanja da bi dao pristup ljekarniku, liječniku obiteljske medicine ili specijalistu, dao pristup njegovim podacima. I ta priča je loša i mi smo zapravo već neko vrijeme u razgovorima na razini i HALMED-a i ministarstva da se taj koncept promijeni. Po meni je to ključna stvar. Ako budemo cijepili u ljekarnama, sebi ćemo ubrzati pristup e-kartonu jer će nam biti važna ta informacija. Isto kao što nam je sad važno da znamo da li je osoba alergična na penicilin ili nešto, pa svejedno godinama izdajemo penicilin tim ljudima i pitamo ih osobno da li su alergični ili ne. I nemamo više ni zdravstvene iskaznice koje su imale to upozorenje dok je ranije to postojalo. Tako da, naravno, bit će sigurno jako puno pitanja, bit će dosta straha, bit će i opreza, ali postoje načini kako da preveniramo kod aplikacije cjepiva sve negativne posljedice. I evo, imam iskustva sa Francuska komora je prije 2 godine započela sa projektima cijepljenja. Oni u 2 godine i ne znam koliko milijuna Francuza su cijepili, nisu imali nijedan anafilaktički šok. Inače, cjepivo protiv gripe ima jako rijetko, takve reakcije gotovo nikada. Alergijske reakcije na cjepiva, ljudi koji su alergični na jaja se nisu cijepili na većinu bolesti. Tako da su to ljudi koji dobro poznaju svoje stanje i u tom dijelu sigurno ne bi došli cijepiti se u ljekarnu bez ikakvog dodatnog informiranja i ljekarnika, liječnika obiteljske medicine. Tako da mislim da ne bi trebali tu imati previše problema. S tim da moramo shvatiti cijepljenje kao sami proces aplikacije u ljekarni nije jedini dio tog procesa. Cjepiva treba staviti na recept, na receptu će pisati svi podaci o pacijentu, tako da u tom dijelu smo i na taj način zaštićeni i informirani o pravim informacijama o pacijentu i na alergije i druge neka kronična stanja koja također otežavaju pristup pacijentima cijepljenju. Nije samo alergija na jaja, nešto što bi pacijentima trebalo biti kao kontraindikacija. Da, evo, hvala na odgovoru. Pogotovo mi se sviđa ova poanta da ćemo tako doći do e-kartona. Lakše ćemo odgovoriti na pitanje što će vam to. Evo da onda pređemo na druga pitanja koje su postavile kolege. Vraćamo se na pitanje Marije Grbavac. Kaže, slušali smo o primjerima zatvaranja ugostiteljskih obrta zbog kršenja propisanih mjera, a svjedočili i kako se nisu sve trgovine držale propisanih mjera. Jesu li poznati takvi slučajevi u ljekarnama, a ako su zabilježeni, da li je bilo sankcija? Ljekarne su u proteklih 2-3 tjedna zapravo imale veliki broj inspekcija civilne zaštite koja je hodala i provjeravala kako se provode mjere u ljekarnama. Ono što ja znam da smo imali neki manji dio prigovora u smislu pozicioniranja antiseptika, neke banalnosti koje su bile plakati o vremenu dezinfekcije, držanju razmaka i tako. Većina prigovora civilne zaštite je bila u tom dijelu. Koliko znamo, mi smo imali nijedan značajan incident što se tiče kršenja mjera za preveniranje širenja epidemije i mislim da smo u tom dijelu jako dobro odradili svoj posao. Moram reći i pohvaliti sve nas jer
Hrvatska je, koliko znam, jedina zemlja u kojoj nijedan ljekarnik nije preminuo, niti član ljekarničkog tima i nijedna ljekarna nije bila žarište ni izvor zaraze. Tako da te mjere koje smo mi provodili, koje smo se držali, zapravo su dale rezultate. Ja se nadam da ćemo do kraja ove epidemije ostati sa tako dobrim rezultatima. Ono što moram reći, sad smo već vjerojatno svjedoci kako u medijima ide priča o toj paradoksu prevencije i naravno da nam je svima bilo teško raditi na drugačiji način, teško je bilo odbijati pacijente, teško je bilo stavljati ih u red, ali takvo ponašanje nas je dovelo zapravo do ovako dobrih rezultata u borbi protiv epidemije, iako sad imamo puno više generala poslije bitke nego što imamo ljudi koji su se brinuli o preveniranju širenja epidemije i imamo dosta lošu atmosferu u medijima i u javnosti o tome kako je Hrvatska odabrala model borbe. Mislim da stvarno trebamo biti zahvalni na tome jer ako pogledamo primjere Italije, Francuske, Španjolske gdje su ljudi najveće imali priliku gledati kolektivne sahrane, ljudi koji su umrli, mislim da smo mi stvarno dobro prošli. I to malo prigovora koje sad imamo za nešto što možda nije bilo potrebno, mislim da nemamo dovoljno znanja da bi kritizirali i treba biti nekako i zahvalan i sretan što smo relativno dobro prošli u ovome. To je ipak nešto što je klasična zanimacija ovdje, generalstvo poslije bitke i na pamet pričanje. A recite evo malo lakše pitanje, često ste u stožeru, kakva je situacija u stožeru, kako je raditi sa ljudima iz stožera, kakvi su vam evo utisci nakon skoro 2 mjeseca? Meni je to najbolje životno iskustvo ikad, to mi je bio, ne znam šta bi mogla usporediti od nekih prijašnjih projekata na kojima sam radila. Moram reći da zapravo ti ljudi su nevjerovatno vrijeme i energiju i svoje osobne resurse trošili, radili su po 20 sati dnevno i one ljudi koji smo mi gledali na televiziji, tih par koji su zapravo prezentirali na tim presicama, jedan mali tim, operativni tim Ministarstva zdravstva koji je odrađivao puno stvari, zapravo i niko ih nikad nije vidio, a odradio je ogroman posao. Neki mali ljudi, a zapravo jako veliki su odradili ogromni posao za sve nas i meni je bila stvarno velika čast da sudjelujem u tome. Ja sam im pomagala jako malo i s obzirom na sve ono što su oni odradili, to je potpuno skoro beznačajno, ali svejedno po meni možda najvažnije životno iskustvo. Nevjerojatno mi je bilo gledati kako se odluke donose iz stvarno dobrih razloga, kako se donose iz nikakvih politika, interesnih lobija, nije bilo apsolutno nikakvih ometanja sa strane, svi su nekako, ti ljudi su se svi maknuli i povukli u svoje kuće, a ljudi angažirani, onako požrtvovni, voljni da sve prođe dobro su tamo trošili 20 sati dnevno. I ono što moram reći da je zapravo moj zadatak nekako je bio da unaprijed preveniram sve stvari koje bi se desile i mi smo navečer pisali mail koji se zvao opet mi, ali sa rješenjima, gdje smo unaprijed upozoravali neke stvari koje bi se mogli desiti i nudili rješenja za probleme koje su vezane uz naš segment i mislim da smo taj dio stvarno dobro odradili. Ja sam baš ponosna i na sebe i na cijeli svoj tim koji je u ovoj epidemiji u komori stvarno baš smo onako organizirano i puno radili, još nas je potres izbacio iz prostora pa smo puno posla odradili iz stanova, ali baš onako jedno posebno razdoblje. Mislim da taj dio posla koji zapravo nije bio vidljiv, ali je njima olakšavao tu cijelu situaciju, je zapravo najviše donio do promjene te naše pozicije u zdravstvenom sustavu. Dobili smo kao jedina komora 2 puta pohvalu na presici, tako da mislim da stvarno trebamo biti ponosni na sebe. Da, bome je to bio krizni menadžment par excellence, pogotovo uz taj potres. Izvest to sve nije bilo jednostavno. Čestitam još jednom. Da se vratimo na pitanja sudionika, Sara pita, postoji li mogućnost, sad malo vraćamo u domenu ovoga cjeloživotne izobrazbe, farmaceuta i edukacije, postoji li mogućnost da se specijalizacije za magistre farmacije počnu održavati online kako bi se farmaceuta koji ne žive u Zagrebu omogućila daljnja edukacija? Pa
ne mogu reći za specijalizacije, ali za specijalističke studije mogu reći da smo već odradili nekoliko razgovora sa fakultetom, da se dio nastave ili veliki dio nastave organizira na način da bude dostupan svim ljudima u Hrvatskoj bez obzira gdje žive. I imali smo načelno dogovore već prije par mjeseci da ćemo krenuti u tom smjeru. Ono što uvijek ta hrvatska administracija sve zakomplicira je to da bi za takvu promjenu trebala i nova dopusnica sveučilišta, što će malo prolongirati realizaciju tog problema, ali smo se načelno suglasili sa upravom fakulteta da će se probati u što skorijem roku organizirati e-nastava za specijalističke studije. Mislim da je to jako važno. Nekako cijela Hrvatska funkcionira lako u Zagrebu, a svi drugi dijelovi imaju otežan pristup i edukacijama i specijalističkim studijima, a ti specijalistički studiji su jako važni za proširenje kompetencije. Ne samo da mi steknemo u tih godinu dana dodatnog studija neka nova relevantna znanja, nego jednostavno način rada sa pacijentima se značajno promijeni i mislim da je važno za nas sve da što više ljudi upiše te studije i da imamo dodatnu razinu znanja u sustavu. Jako je važno da u sljedećem zakonu o ljekarništvu zapravo se ta znanja i drugačije vrednuju. Na taj način ćemo ljudi motivirati da upisuju te studije i da cijela struka zapravo ide u nekom smjeru poboljšanja razine znanja i kompetencija, jer jedino to zapravo će nam donijeti neke važne promjene. Evo da vas pitam i nastavno na vaš veliki angažman u stožeru, puno ste vremena proveli sa ljudima iz zdravstvene politike, u komori ste od 2017. Pa evo kako biste ocijenili političku klimu za budućnost farmacije kao takve, odnosno ljekarništva? Da li vam se čini kao da je teren plodonosan za nadolazeće razdoblje, za razdoblje kada mi želimo zapravo, pošto ste rekli, proširiti naše kompetencije i zapravo se više uključiti zdravstvenu zaštitu? Pa ja mislim da stojimo dobro. Moj inače koncept rada i razmišljanja u komori je više povezan za funkcioniranje zdravstvenog sustava nego samo za usko ljekarništvo. Mislim da moramo početi gledati malo šire. Naći ćemo novo mjesto ako ga prepoznamo u sustavu. Ne možemo mi smo uvijek išli nekim smjerom, odaberemo šta želimo i sad idemo to gurati. Jako je važno da shvatimo što zdravstveni sustav treba od nas. I ja sam u protekle 3 godine bila na bezbroj radnih skupina na kojima sam trebala biti, na kojima nisam samo da nekako osjetim situaciju, da vidim gdje ima prostora za nas i stvarno mogu reći da ima enormno puno prostora za ljekarnike, ne samo u ovim stvarima koje radimo sad, nego i u nekim drugim procesima u kojima možda bi se trebali u skoroj budućnosti uključiti, uključujući i farmakoekonomiku i neke strateške i razvojne stvari u zdravstvenom sustavu i više se uključiti u rad i HZO-a i ministarstva, jer njima stvarno treba pomoć sa terena. Ja nekako volim taj koncept pripremanja gotovih rješenja i serviranja sustavu jer njima to stvarno treba, a to je i nama puno lakši način jer na taj način imamo malo više utjecaja na konačni proizvod, da tako kažem. Ja imam super suradnju sa ljudima u ministarstvu, ima tamo nevjerojatno dobrih i angažiranih ljudi koji stvarno žele i nas uključiti i žele da sustav bude bolji i kvalitetniji, da imamo manje problema. Tako da mislim da nakon ove epidemije moramo se aktivirati i relativno brzo ponuditi neke nove stvari koje će oni implementirati i u naš novi zakon o ljekarništvu za koji se nadam da će ići vrlo skoro, ali općenito u sve promjene u zdravstvenom sustavu koje dolaze, jer ćemo morati sigurno neke značajne promjene ponovo raditi. Ova pandemija je zapravo pokazala koliko je taj zdravstveni sustav dobar, ali je jasno pokazala koje stvari treba korigirati i sad je vrijeme kad se uskače u taj vlak promjena. Mislim da moramo se dobro ekipirati, što manje misliti na neke razmirice osobne, gledati strateški jer je sad vrijeme za realizaciju nekih većih ciljeva. Da. Evo imamo jedno praktično pitanje za vrlo skorašnju budućnost. Kaže, Antonela Lekić-Gusić pita, vezano za daljnji rad ljekarni, u slučaju da se otvore granice i turisti krenu dolaziti na Jadran, kako ćemo se nositi s njima kada ne možemo provjeriti njihov status? Da li bi mogli propisati da pacijenti koji ulaze u ljekarnu trebaju nositi maske, kao što, na primjer, to trebaju nositi kada idu kod frizera? Da,
Pa generalno obveza nošenja maski je nešto što će nam u budućnosti biti jedna uobičajena stvar. Mislim da ćemo kroz sljedeći par godina i vidjeti puno više ljudi sa maskama nego što smo ikada prije to vidjeli. Ono što mogu reći za provjeru statusa je da smo mi već nekoliko tjedana u komunikaciji sa i HZZO-om i sa HZJZ-om koji pripremaju aplikaciju koja neće biti vezana za MBO nego će biti vezana za OIB koji je osobni broj građanina koji imaju svi Hrvati koji imaju prebivalište u Republici Hrvatskoj i moći ćemo provjeravati sa brojevima putovnice sve pacijente koji uđu u Hrvatsku. Ta aplikacija je nažalost trebala biti gotova prije 3 tjedna, ali s obzirom na sve promjene koje su oni morali uvoditi, mislim da su čak sad u ovom trenutku i odustali od finalizacije, ali dok započne sezona mislim da će morati pustiti taj dio u opticaj, ne samo za ljekar nego općenito za cijeli zdravstveni sustav, za ljetne ambulante i hitne službe gdje s obzirom na broj hitnih službi i ljetnih turističkih ambulanti u slučaju da se tamo zarazi, jednostavno zdravstveni sustav se u tom dijelu Hrvatske potpuno gubi i Ministarstvo uprave je jako svjesno koliko je važno da se ta aplikacija što prije završi. Ono što s tehničke strane je problem je to da svaka zemlja ima svoj koncept biranja broja putovnice, informatički je to njima jako teško riješiti. Neki koriste slova, neki imaju 7 brojeva, neki imaju 17 i ljudi koji malo se više razumiju u informatiku vjerojatno shvaćaju da tamo mora postojati jednostavno onaj koncipirani slov u koji se ubacuju podaci. Za hrvatske građane koji nemaju osiguranje mislim da će se skoro riješiti jer se na OIB može relativno lako preći, ali ovaj dio sa putovnicama trebat će nam malo vremena. Ja to razumijem, za ljekarne koje su u turističkim mjestima će sigurno biti veći problem jer je na početku epidemije problem bio najveći u Istri zbog blizine Italije koja je stvarno imala loša iskustva u ovoj epidemiji i tamo je strah i panika i općenito ta transformacija organizacije ljekarni išla puno prije nego što su bile nacionalne mjere. Ja sam stalno u kontaktu sa ljudima iz Zavoda za javno zdravstvo i napomenut ću im da bi morali posebno izdefinirati procedure za turistička mjesta. Vidjeli ste koliko zapravo je ta cijela promjena mjera poprilično dosta usmjerena na turizam, jer jednostavno Hrvatska u velikoj mjeri puni BDP, puni državni proračun sa novcima iz turizma i sigurno će se puno pažnje tome staviti na taj dio. Nadam se da ćemo uspjeti iskomunicirati neku posebnu opciju za ljekarne, tako da evo mislimo na to. Razumijem kolegicu Antonelu koja se boji. Pokušat ćemo to realizirati što prije. Da, to je bio i problem zapravo do sada, pa smo im onda, barem iz mojeg iskustva u ljekarni, smo im ispred ljekarne morali donositi potrepštine, jer eto, načina provjere nije bilo. Da, tu smo imali veliki problema sa diplomatskim zborom koji nisu mogli razumjeti kako njihovi uvaženi članovi ipak moraju ostati ispred ljekarne, to je baš bio gadan politički problem. Evo prije vidimo i pohvale velike na vaš rad, brojne komentare, ovdje imamo neki su hvala Ana na svemu, od kad si na čelu komore ponosna sam što sam farmaceut, svaka čast Ana na svemu, i tako dalje. Svaka čast tebi i cijelom timu na angažiranosti i svemu što si napravila za zaštitu ljekarnika i pacijenata. Pa evo na kraju svega toga i svih tih pohvala, evo kakva je situacija u komori, samoj pričali smo o struci, kako je u komori, gdje vidite li budućnost komore malo drugačiju ulogu komore, vidite li da ćete jačati, većati opseg posla, kako to vidite? Pa gledajte, nama je opseg posla nam se u zadnja 2 mjeseca eksponencijalno povećao. Ja imam sreću da imamo stvarno jako dobar tim u komori. U zadnje 2 godine od kad smo se počeli ekipirati imamo 2 vrhunske stručne suradnice kolegice koje su radile dugo u ljekarnama, imaju iskustva i s te druge strane što je uvijek jako važno.
Administracija ima problem da uvijek iz svoje pozicije gleda stvari na taj način donosi odluke, a kako sva 3 farmaceuta su imala iskustva rada u ljekarnama do prije 3 godine, ja, a kolegice koje su došle iza mene još i duže su radile u ljekarnama, nama je zapravo način kako mi donosimo odluke puno je bliži ljekarnicima. Posle ima užasno puno zato što jednostavno imamo puno neriješenih stvari i ja bih voljela kad bi mogli imati i jači tim i više farmaceuta jer u tom dijelu bi naravno bili uspješniji. Ana i Ivana su jako angažirane, evo sve 3 smo radile po 15-20 sati dnevno zadnjih 20-ak i 30 dana i više bez slobodnog vikenda, ali jednostavno ta realizacija, zadovoljstvo ljudi koje naš rad izazivao je nama dalo i snagu i hrabrost i mi smo ponekad baš onako preuzimali uloge i možda neke druge institucije donosili odluke za ljekarnike, što mislim da zapravo je izazvalo i najveće rezultate i na taj dio smo jako ponosni. Ono što moramo raditi svi, kao ne samo komora nego farmaceuti, moramo više sudjelovati u tim procesima donošenja odluka na nekim mjestima gdje mi inače nismo navikli biti. Tako da Hrvatski zavod za javno zdravstvo, HZZO, ministarstvo, to su institucije gdje ljekarnika nema i teško da će se tamo zaposliti jer jednostavno su to mjesta koja nama nisu zanimljiva, ali moramo biti bliže njima i sudjelovati u njihovim projektima jer zapravo sva priča počiva na strategiji. Ono što je meni bilo jako važno u protekle 2 godine je to da se ljekarnici uključuju u sve nacionalne planove, strateške dokumente gdje mi nikad nismo bili i samo rad u zadnje 2 godine je bio usmjeren upravo na to. Moramo biti svjesni da ono što mi sad želimo realizirati mora biti potaknuto u nekom strateškom dokumentu i taj proces stavljanja ljekarnika u strateške dokumente svih administracija i financijskih i zdravstvenih i upravnih zapravo moraju biti potaknute u nekim propisima da bi mogli mi realizirati neke svoje želje. Moram reći da smo do sada bili jako uspješni i stvarno čini mi se da je to dobar put. Ono što nekako vidimo kao neki dobar rezultat našeg rada proteklog je to da su ljekarnici jedini koji su u ovom dijelu bili u punom opsegu dostupni svojim pacijentima i sad smo zapravo realizirali tu našu stalnu priču da smo mi najdostupniji zdravstveni radnici. Mi smo cijelo vrijeme epidemije bili pacijentima na raspolaganju u doduše skraćenom radnom vremenu, ali jednostavno zbog manjka farmaceuta naša organizacija u timovima je morala biti takva. I to što smo mi bili njima dostupni i otvoreni je nešto što sad moramo kapitalizirati. Ne mogu sad reći da bi se ljekarnici trebali uključiti u politiku jer u tom dijelu nećemo nikad stići liječnike, ali postoje mjesta i postoje projekti u kojima se trebamo uključiti i bez te negativne strane politike realizirati svoje ciljeve i ja stvarno u tome vidim neki veliki pomak. Ljekarnici su, odnosno ljekarnička komora se uključila u projekt koji se zove CROVID. To je projekt koji će voditi Hrvatski zavod za javno zdravstvo, gdje će Hrvatska promovirati svoje dobre uspjehe u borbi protiv epidemije i sve ono što smo mi radili će biti dio tog projekta i ja se tome baš onako jako radujem. Mislim da je to jedna velika prilika za nas. Hvala i na tom odgovoru. Moram reći da smo sada polako stigli do kraja. Pitaću vas za još jedno završno obraćanje sudionicima, no samo evo da napomenem još tu imamo čestitke na vaš rad koje svakako mislim da treba istaknuti, feedback je uvijek bitan, pa tako evo i Dušan iz Slovenije vas pozdravlja, čestita za odrađeni posao, gospođa Rudan i tako. I evo moram reći da su te naše odluke koje smo mi uvedeni na početku epidemije zapravo smo i proslijedili svim kolegama iz regije i te naše procedure koje smo uveli su korištene u gotovo svim državama bivše Jugoslavije, čak smo imali i prezentacije za druge zemlje Europske unije unutar kroz PGU i moram reći da zapravo su naše mjere i naši procesi i zaštita i ljekarnika, ali i pacijenata u ljekarnama jedni od najbolje ocijenjenih u Europskoj uniji, tako da evo još jedan razlog da budemo zadovoljni. Znači postajemo referentni u ovom dijelu.
Europe. To nam je cilj, da. Referenti za krizne situacije. Evo prije ovoga zatvaranja webinara, ako imate još nešto za poručiti sudionicima slobodno, premda je cijeli ovaj webinar bio pun vaših inspirativnih poruka, ali evo ako smatrate da je još nešto ostalo, slobodno kažite. A nakon toga će kolegica Marta Gosarić zatvoriti ovaj webinar. A ništa, ja bih samo htjela još reći ljudima da je ovo razdoblje za nas bilo stvarno izazovno i zahtjevno, ali i puno zapravo dobrih stvari smo doživjeli i nadam se da ćemo na krilima ove neke dobre atmosfere zapravo sada u nekom narednom periodu uspjeti i nekako materializirati i nagraditi nas za ovaj rad. Komora stvarno želi truditi se i trudi se da što prije dođemo do neke bolje pozicije ljekarnika, ali za to nam naravno trebaju ljekarnici. Ja stvarno pozivam sve ljude koji imaju dobre ideje, koji žele da se neka njihova dobra praksa proširi na druge ljekarne, da nam se jave. Mi smo stvarno otvoreni, evo, za vrijeme cijele epidemije naš telefon bio od 0 do 24 dostupan i uvijek će tako biti. I pozivamo sve ljude koji žele pridonijeti i promijeniti situaciju da nam se jave, bez obzira što nisu u nekom od tijela komore. Mi nismo tako strogo formalno podijeljeni, ne morate biti ni u jednom povjerenstvu, dođite nam, javite se, mi bi rado da nam pomognete u stvaranju novih ideja i evo ga. Čuvajte se, epidemija još nije gotova, jako dobro stojimo, moramo se i dalje čuvati i držati se svih preporuka. Ostajte mi dobro i hvala vam na pozivu, hvala studentima koji su onako uvijek inovatori, donositelji novih ideja. Meni je osobno baš jako drago s vama raditi i evo, hvala vam puno. Evo, hvala vama, ja se javljam i dajem riječi Marti, kolegici Marti. Evo i mene za kraj. Ja bih vam se zahvalila na cjelokupnom osvrtu i osobno mogu reći da je akcija Pozovi za zdravlje velika motivacija za sve nas studente, jer stvarno kada ćemo se zaposliti u struci, svi mi možemo u stvari doprinijeti puno više nego što mislimo, bitna je samo volja. Mislim da se svi mogu složiti s time i evo, nadam se da će ova nova saznanja pomoći svima još boljem obavljanju ljekarničke profesije i samo bih vam još stavila bubu da skoro pripremamo još jedan webinar na malo drugačiju tematiku, ali ćemo vas obavijestiti tako da nas pratite. I hvala svima za sudjelovanje, ja sve pozdravljam i pozdrav.